Novi sastanak stranaka članica koalicije na državnom nivou trebao bi biti održan u ponedjeljak u sjedištu HDZ-a Bosne i Hercegovine u Mostaru. Pred predstavnicima SNSD-a, Trojke i HDZ-a mogla bi se naći brojna pitanja, a među njima svakako i pitanje zakonskog rješenja koje bi trebalo tretirati buduće uređenje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji je zapravo trn u oku stranke koju vodi Milorad Dodik. Osim Ustavnog suda, koji je glavna meta SNSD-a, očekuje se da će svoje zahtjeve imati i domaćin, Dragan Čović. Na spisku će sasvim sigurno biti konačni nastavak razgovora o izmjenama izbornog zakona. Dok god u Ustavu imamo hrvatskog člana predsjedništva, dok god u Ustavu imamo hrvatski klub Doma naroda na entitetu koji na razini Bosne i Hercegovine, to će vrlo jasno svjedočiti o potrebi ustavne jednakopravnosti i hrvatskog naroda sa druga dva naroda, a i legitimno predstavljanje tog naroda. Osim izmjena izbornog zakona, na dnevnom redu bi se svakako moglo naći imenovanje sudije Ustavnog suda BiH s obzirom da Marin Vukoja, kao uzdanica HDZ-a, još nije uspio proći krhku većinu u zastupničkom domu parlamenta federacije. Glavni razlog je taj što HDZ i Trojka nisu već više puta uspjeli osigurati kvorum u Komisiji za izbor i imenovanje federalnog zastupničkog doma, a koja konačno treba odlučiti hoće li pred zastupnike poslati samo prvorangiranog Vukoju ili dvoje prvorangiranih, druga je Sanela Gorušanović-Butigan, pa da zastupnici onda odluče koga će imenovati za sudiju. Sjednica komisije, gle čuda, zakazana je za srijedu. Nikakvo imenovanje nije na dnevnom redu, pa ni sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Što se SNSD-a tiče, najnoviji stav je da bez zakona koji će odrediti budućnost rada i sastav Ustavnog suda BiH nema razgovora niti usvajanja bilo kakvih drugih zakona. Demonstrirali su to na posljednjoj sjednici Državnog zastupničkog doma, gdje su oborili prijedlog zakona o vanjskim poslovima BiH, koji je ranije na sjednici Vijeća ministara, tada okarakterisanoj kao historijska, dobio podršku i kadrova SNSD-a. Zakon o Ustavnom sudu BiH je pitanje koje je za nas najvažnije i u tom kontekstu sva kretanja u savjetu ministara će biti posvećena u tom kontekstu. Neće biti odlučivan niti bilo kom zakonu ukoliko Zakon o Ustavnom sudu koji tretira između ostalog i pitanje stranaca ne bude definisan. Neke posebno istaknute zahtjeve koje bi na sastanku HDZ-u mogli iznijeti čelnici SDP-a BiH Nermin Nikšić, Nipa, Elmedin Konaković ili naše stranke Edin Forto, nismo uspjeli pronaći. Ipak, jedna reakcija izdvaja se proteklih dana, a iznio ju je zastupnik naše stranke u državnom parlamentu Predrag Kojović, koji je poručio da će naša stranka izaći iz vlasti kada evropski put BiH bude blokiran. Protekli sastanak održan u Sarajevu, za razliku od nekih ranije, nije donio nikakav pomak na bilo kom polju. Ovo što smo do sada uradili, ovih 5 zakona koji su usvojeni, jednako su važni i jednako će korist donijeti svim građanima Bosne i Hercegovine i to je neka vodlja kojom se mi vodimo u ovom trenutku i koja nas tjera na dalje razgovore i dogovore, pa ponekad i kad to ne bismo radili, kad ambijent nije za razgovor, sjedimo, dogovaramo se i mislim da je to vrijednost ove cijele priče i na nivou države. Prvi čovjek SDP-a također je pred sastanak u Mostaru poručio da ucjene SNSD-a po pitanju zakona o Ustavnom sudu neće proći. Uslovljavanje, dodao je, nije način ni manir na koji se mogu riješiti pitanja Ustavnog suda i državne imovine, te da nema razgovora ako SNSD krene putem uslovljavanja.